Dobar dan. Da li su to ovi bicikli? Jeste čuli za gledateljima TV Štenara. Tako je. TV Štenara radi od ranog jutra. Zagrijavanje. Moramo malo. Evo. Kako su klipi se prošli? Odlično. Evo ja sam. Jesi? Ajde sad ovako. Ajde. Znaš ko Nede Kovarešić? Da, ko, idemo. Dobro jutro, dobro došli. Evo, dobro jutro. O, Pero, nisi. Pa di mi je Viki? A pa Viki! E, Viki! Viki, gledaj! Pa di si, Bog? Reci, ajme snika, evo je broj. A di je deda? Hvala i našu portalu Zelena krava, Beskim dolu i trčavanje školi trčanja koje prate stalno ovakvu akciju koja prepoznaje svaku vrednost lijepog, nedeljnog i zdravog jutra.
S nama je danas ekipa i petice koja tu zapravo država radionicu na temu za Danju sa svoje pet zdravih navika i Brooks i Nextbike i svi oni ostali koji zapravo ne samo da potpunjavaju trku kroz sponzorstvo, nego daju prednost više. Za 10 minuta krenut će prve utrke. Utrke je onih najvažniji. Djeca su ona koja će zapravo nas sutra voditi kroz neke svoje utrke, kroz neke svoje organizacije. Djeca su ona što zapravo kroz nas kao roditelji domašaju dalje, ovu zemlju, naš grad. I oni su najbitniji dio ove utrke. Zahvaljujući njima, trke ima sljedeća masovnost. A ove godine bit će nas, pazite, oko 2000. Ko bi rekao prije 10 godina, kada isto je bilo ovako vruće, da će nas na današnji dan 10 godina kasnije biti 2000. Od tih 2000 je naravno stvar zahvaljujem svima vama roditeljima, svima onima koji su zapravo učinili ovu manifestaciju jednom velikom priredbom. Ponavljam, ta djeca koja trče, ta djeca koja su danas s nama ovdje, nešto upijaju nas, nešto nose i idemo im dati nešto što je dobro. Prvo obitelj, onda prijatelje, a onda zdravlje i na koncu lijepi Zagreb grad. Hvala svim gostima. Hvala svim gostima koji su došli iz cijele Hrvatske pa iz inozemstva i koji zapravo daju ne samo međunarodni, nego baš pravi sportski i društveni karakter u cijelom događaju. Ovo je doista utrka voli trčanje, ovo je doista utrka gdje se svi volimo. Eto par informacija o utrkama. Dakle, startat će prva utrka oko 9 sati, za par minuta. To je prva utrka najmlađih na 50 metara. To su na sva djeca koje su rođene 2015. i 16. godine i mlađi, znači 15. i 16. godine i mlađi. O, Bog! Ta trka na 50 metara, jedino ta trka starta od ovoga trkača. Vi ste zeleni trkač, tu ću vam stavati sa mikrofonom i trči se prema cilju. Dakle, isključivo to je jedina utrka koja starta kod trkača i trči se prema cilju. A sve ostale utrke startaju na istom mjestu gdje je cilj, dakle kod balona Bruksa. A već polagano možemo krenuti prema startu gdje će biti dakle najmlađi, prema trkaču. Start utrke bit će za 7-8 minuta. Ne, lijepo vas molimo da vratite pažnju na naše vrijedne volontere koji je stotinjak ovdje. Dakle, stotinjak ljudi u sve naše skole rade otoku i na cilju. Prvi, drugi, treći koji dođe, sljedeći i prilice. Javite se gore, da zapišemo i krenut ćemo od vas zapravo na šeđu. Dakle, pobjednika pa pojedim utakama. Sve ostale pozivamo, dakle svi ostali koji se vlazite, dođite za vendor, dođite pozvajati sve one koji će sutra biti organizator ovih utrka, koji će sutra biti naši liječnici, koji će sutra biti naši prijatelji, koji će sutra biti naši zetovi i snahe, koji će sutra biti jednostavno super od nas, jer koliko smo mladi, koliko se sa mladima i družimo. Dalje karakteristika ove utrke, masu ljudi to ne zna, ne samo da ima puno djece, a danas će biti oko 800 djece na više manjinskim startima, pa ste 800 djece, što znači još najmanje toliko roditelja, baka, djeda i svega ostaloga, je jedna lijepa priča na utrke, a to je, ovo je jedna od najmasovnijih utrka na kojima nastupaju naše dame, djevojke, žene, supruge, sestre, prijateljice i bake.
Dakle, jedna od najviših manifestacija Hrvatske, upravo zato to što je ovo možda najbogatiji sportski događaj gdje se nalaze naše dame, žene i sve ostale. Čekat ćemo još par minuta sa startom. Dakle, najmlađa liječnica, 50 metara, dođite do trkača. Vratit ćemo se par koraka nazad. I provjerit ćemo situaciju na cilju. Nemoj bježati. Imate svi ovu ispravu i sad. Jesi se stalo gdje će u tom, sad treba. Lozano dođi na cilj, Lozano molim te dođi na cilj. Evo za jedno dvije minuti ćemo startati. Sad ćemo tamo malo popoliti na startu. Potrebno te i svi ostali malo, malo sami zajedno stati van. Zato je bitno stati nazad, iz tog razloga što nastane je vrtka guža na ljetku. Zagasit ćemo muzik, da će... Start utrke 2010. godine, odbrojavamo od 10, 9, 8...
normalno, pa evo. Evo nam najbrži, da ćemo nasjeti, da ćemo malo preći nasjeti! Ješam pa daš malo nasjeti! Kamera! Požuri! Pa di si, Niku, bok, pa otkud ti tu? Evo me. Evo vidiš, kako evo. Vam je ja. Snimam ovu djecu. Aj, snimaj. Ja tamo lagano pa se snimam. Snimam jednu zada, nisu na izbor, nego snimam jednu zada, snimam jednu naprijed. Došlo do tehničkih promjena. Vraćamo se do plavog luka. Do plavog luka, do tehničkih promjena, vraćamo se nazad. Mario! Još jedan da si ruke gore, hop! A sada stara stvar, pogledajte prvo osmu do sebe. Prvo osmu, zagrlite snažno, snažno, prvo osmu do sebe. Prvo se je samski razim si grlim. Voli trčanje 2017. 10. jubilarna, tek prva 10. utrka. Još će biti puno, puno zahvaljujući svima onima i sponzorima i ovoj situaciji, predsjednici Republike Hrvatske i Središnjoj državi za šport i Gradu Zagrebu. I svima onima, naši sponzori. Oi,